Novaković, predsjednice povjerenstva, ispred ureda Majda Uzelac, Ivan Matić i Marko Matić. Za početak, a nisu rodili, ne, baš sam mislila kako imamo isto pred. Za početak bih vas zamolila da usvojimo zapisnik sa 161. sjednice povjerenstva, tko je za, bili smo svi. Dakle, ukratko reći o kojim su osnovne točke u koje je dužnosnik u svom očitovanju upire. Htio bih se samo osvrnuti ovaj dio što ste rekli, kolegica nije posebno spomenula, vezano za primjer odredaba zakona na gospodina koji više s obzirom na protiv vremena ne bi bio dužnosnik, ne bi bio obuhvat zakona. Tu djelomično ste u pravu u smislu kad ukazujete na taj zakonski propust, odnosno rupu u zakonu. Zakon po kojem se ovaj postupak vodio nije definirao zastarne rokove. Pokretanje ili nepokretanje postupka u predmetu 5.3.1, obveznik Zdravko Marić, potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske i ministar financija. U tom predmetu se radi o situaciji gdje je povjerenstvo temeljem dvije prijave podnesene protiv ministra Marića otvorio postupak, a vezano za sljedeću situaciju. Pozivam vas da je istražitelj ministar financija Darko Marić prekršio zakon o sprečavanju sukoba interesa u slučaju obiljetovanja na prijateljevoj jahti. Koliko nam je poznato iz medija, niste zaprimili nijednu prijavu protiv spomenutog ministra, te ovim putem apeliramo da vas da pokrenete postupak protiv ministra kako biste utvrdili sve okolnosti njegovog boravka na jahti nekriminalnog prijatelja. Jahti La Vida Loka u vlasništvu njegovog osobnog prijatelja. Ime tog prijatelja navodi se i u medijima, kontrolno mislim da nije nešto da se sami spominjava sukladno takvim elementima sadržaja prijave i očitovanja samog dužnosnika. Povjerenstvo je od tijela za koje procijenilo gdje je dužnosnik zapravo neposredno obnaša dužnost ili su ta tijela povezana sa obnašanjem njegove dužnosti ili je on po funkciji ministra financija obnaša neke druge javne dužnosti. Od takvih tijela je zatražilo određeno očitovanja, a u odnosu na trgovačka društva koja bi bila u vlasništvu prijatelja dužnosnika kod kojeg je on proveo nekoliko dana na njegovoj jahti. Ni u postupcima odlučivanja, ni utvrđivanja povreda, niti u prekršajnim postupcima, a isto tako i samo ministarstvo kojeg je dužnosnik čelnik nije stupalo poslovne odnose s tim trgovačkim društvom. Povjerenstvo već i prije isticalo, znači u slučaju deklariranih prijateljskih odnosa ne može se raditi u situaciji primanja nedopuštenog dara, s obzirom da se darovima ne smatraju uobičajeni darovi između članova obitelji, rodbine i prijatelja. Prema tome, ako se radi o prijatelju dužnosnika, svakako da nekoliko dana ljetovanja na jahti od prijatelja se može smatrati takvom uobičajenim darom. Ono što je za povjerenstvo tako je u svakoj sličnoj situaciji uvijek sporno, ako se već radi o nekom deklariranom prijatelju, da li onda dužnosnik se našao u poziciji kroz svoju funkciju ili kroz situaciju formalne nadređenosti nekim osobama davao naloge za postupanje u odnosu na primjerice trgovačka društva u vlasništvu prijatelja, kako u ovom postupku takvih postupanja dužnosnika nismo utvrdili. Smatram da nisu ispunjene pretpostavke za pokretanje postupka protiv dužnosnika Darka Marića. Hvala. Točka 8. Dati nagučiti iz donošenja odluka o pokretanju ili nepokretanju postupka u predmetu 5.2.9.1, obveznik Mario Banožić, ministar obrane. Imali priliku pročitati članak pod naslovom kako je Banožić tamo
Hrvatska. Dakle, u vlasništvu su Republike Hrvatske u 100% vlasništvu. Isto tako smo utvrdili da je gospodin Mario Banožić, ministar državne imovine, bio od 19.7.19. do 22.7.20. a ministar obrane od 23.7.20. godine, što je i dan danas na toj funkciji. Podaci o boravištu ministra su u Ivana Budulića 11 Zagreb. Isto tako smo utvrdili da je na čelu državne tvrtke Državne nekretnine d.o.o. gospođa Renata Samo, koja je na toj funkciji od 30.10.17. godine neprekidno. U ovom slučaju došlo do povrede odredbe članka 7c, odnosno još u prilog tome ide činjenica da u uredbi koja je, na koju se pozivaju u donošenju svih ove dvije odluke, dakle i o prenamjeni i o dodjeli stana dužnosti, stoji da će da zapravo takvu odluku donosi nadležno tijelo. Dakle, ne stoji nigdje da stoji da takvu odluku donosi čelnik nadležnog tijela, pa da je to onda isključivo u njegovoj nadležnosti, nego u nadležnosti tijela kojima je sebi zapravo omogućio korištenje stana iz portfelja državne i državne imovine. Dobro, ima li još nešto da dodati? Ako je dovoljno? Znači, radi se o pokretanju postupka. Da. Zato kaže moguće pomoguće. Dobro da nema nikog komentirati, ništa dobro.